A s nama u studiju je prvi čovjek SDP-a, Zoran Milanović. Dobar dan, dobro došli. Dobar dan, pozdravamo. Jučer ste djelovali vrlo konspirativno. O čemu se uopće razgovaralo u Termama Jezerčica? Jeste li doista okupili odabrane suradnike kako biste krojili strategiju osvajanja vlasti? To je nagađao dio Tiska, možda ste pročitali. Ili možda kako biste dijelili fotelje, čuli smo premijerku Kosor. Dobro večer još jednom, to ne radimo. Dakle, to bio jedan intenzivan razgovor. 30 ljudi, ne više, jedno šire stranačko vodstvo po nekim kriterijima. Možda jedna od zadnjih prilika da u takvom formatu, a to nije jedini format, razgovaramo o problemima koje Hrvatska ima, o nekim idejama. To se zove naprosto razmjena mišljenja, dakle tako se to radi. To je isto dio posla. Važan dio posla, puno važniji nego paradiranje i slikanje. Ništa tajnovito, dakle. Zaista, postalom, jer bilo tajno mjesto, nije bilo ništa tajno. Premijerka vam je danas prebacila što niste jučer bili na obljetnici 20 godina oružanih snaga. Ja njoj nisam ništa predbacio, niti sam uopće spominjao jučer, tako da ne bi ni danas. Prema našim posljednjim istraživanjima, SDP dobro stoji, međutim premijerka vam poručuje kako je još puno vremena do izbora, da se trebate malo strpiti, kako bi to komentirali? Ja se potpuno s njom slažem, izbori će biti onda kad to vladajuća većina odredi, bez obzira na štetu koju Hrvatska trpi, ovaj kvartal je ponovno bio gospodarski pad. Ali se slažem s njom da izbore treba pričekati, bilo bi dobro da budu što prije. Mi ih ne možemo na silu utjerati, to nećemo raditi, ali ćemo pozivati Hrvatsku na promjene. Da, to je naš posao. I ankete su samo ankete, dakle ja im ne vjerujem i ne vjerujem da je tolika prednost SDP-a u odnosu na HDZ i vjerujem da se moramo boriti za vjeru ljudi do zadnjeg trenutka, baš za vjeru, za ono ljudsko povjerenje. Dakle, da zaista ljudi povjeruju da ono što govorimo i mislimo i da ono što mislimo, mislimo učiniti. I da ono što najavljujemo jest naš program. Jer ovo će biti izbori u kojima će svi govoriti lijepe riječi i obećavati stvari koje mnogi ne žele učiniti i nemaju tu namjeru. Biće teško. Da. Spomenuli ste ovaj krug najužih svojih suradnika. Nekada je tom krugu pripadao i Ljubo Jučić. On je ovih dana u tišini nekako i formalno napustio stranku. Kakve su po vama njegove šanse, njegove stranke političkog bloka? Pa on je ostavio određen trag u SDP-u. Bilo je lijepih dana. Recimo, prije nepune dvije godine ja sam ga osobno kandidirao za predsjedničkog kandidata. To se sjećate zajedno sa Ivanom Sjetovićem. Šta se tu dogodilo? Svatko traži svoj put. On je otišao iz stranke. Njegovi prvi komentari su relativno korektni. Prema tome nemam nekog komentara. Ali svi mi smo mi kao osobe, ali isto tako je veliki dio svog javnog ugleda i svog političkog uspjeha dugujemo strankama. Ovaj tjedan se spominjalo ime jednog vašeg drugog kolegu koji opterećuje koaliciju, barem je tako vrh SDP-a tvrdi, za Radimira Čačića. Kako vi komentirate njegovu situaciju? Da li je on teret SDP-u sada? Pa pod ko zna koji put u zadnjih godinu i pol dana, dakle način na koji se on nosio sa ovom tragedijom, koja je prije svega tragedija ljudi i obitelji koji su ostali bez svojih članova u Mađarskoj, ali njegova osobna, ja taj način držim dostojanstvenim, nije mu lako. I naprosto to je jedna situacija koja je neuobičajena, ali jedino mogu reći da podržavam način na koji se s njom nosi i da vjerujem da će dokazati na sudu ono što cijelo vrijeme tvrdi. Ako bude osuđen, treba li on odstupiti? Ako bude osuđen, pričekajmo taj trenutak. Dakle, on je sam o tome govorio i mislim da je on sam najbolja adresa na kojoj treba razgovarati s time, ali mi time nećemo manipulirati za razliku od nekih drugih stranaka, dakle, koje nisu u našoj kastavskoj koaliciji. Smatram da je to vrlo nepošteno i ako hoćete i neljudski. Dobro. Mislim da mu je dovoljno velik teret to što se dogodilo i mislim da to nikada ne bi ponovio. Dobro, vratimo se malo na jučerašnji dan. U svom govoru rekli ste da Hrvatsku vidite kao malog europskog diva, zmaja čak. Što to znači? U stvari mi je drago da me ovo pitate, da ne bi bilo nekakve konstrukcije i tumačenja. Svo vremeno se govorilo o Hrvatskoj kao regionalnoj sili, dakle ne sila. Hrvatska mora biti svjesna svojih dimenzija. Ona je mala i po teritoriju i po broju ljudi. Ali ima neke sjajne kompetitivne prednosti, dakle ne komparativne, kompetitivne, svoj položaj, svoju povijest i šansu da bude jedna uspješna, dobro pozicionirana članica Europske unije, da od nje ima koristi i da bude otvorena prema svijetu, jer u našoj povijesti najveći uspjesi gradova, regija, područja su dolazili upravo onda kad smo bili otvoreni, samosvjesni u kontaktu sa svijetom, ne zatvoreni u sebe, ne sklupčani, ne inhibirani, ne defanzivni. To je ta mala Hrvatska koja može biti jaka Hrvatska i koja može biti evropski zmaj, barem da se tako mi osjećamo, bez nekih velikih pretenzija. Mi smo zemlja od 4 miliona i 400 tisuća ljudi.
to ima svoje prednosti ali svoje ograničenja. Mislite li da sve ide prema svom planu na putu Hrvatske prema Europskoj uniji? Hoćemo li do lipnja završiti pregovore? Vjerujem da hoćemo. Biću tamo osobno krajem 6. mjeseca kada se o tome bude donosila odluka na sastanku lidera Europske ljevice, kao i prošle godine. I učinit ćemo sve da taj postupak privedemo kraju. Moramo još raditi sa hrvatskim građanima. Dakle, ne manipulirati, ne zavoditi ih, nego im probati još jednom. Konačno objasniti zašto je to dobro za Hrvatsku i zašto na referendumu treba glasati za. Kad god on bio, ali svakako ga treba odvojiti od datuma izbora, što je moguće više, jer to je na neki način kompromitacija referenduma. Tom riziku se ne smijemo izlagati. Dakle, bilo bi dobro da idemo na izbore nakon ljeta, odmah, zato jer više nemamo šta čekati. Zemlja je u gospodarskom dubokom problemu. Ovaj prvi kvartal 2011. godine ponovno treću godinu za redom završio u minusu. Takvih država u svijetu ima malo. Dakle, Hrvatska je zaista u dubokom problemu. Stvari treba početi mijenjati, trebamo vidjeti na čemu se nalazimo i da vam više ne uzimam vrijeme, jer ga nemamo puno, to je to. Imamo još malo vremena, ja sam samo htio pitati. Događaj tjedan je uhićenje Ratka Mladića. Kako vi ocjenjujete položaj Srbije sada nakon toga čina? I zanima me posebno, dijelite li uhićenje predsjednika Srbije koji je na dan uhićenja izjavio uz ostalo kako je sada Srbija sprala ljagu sa sebe? Ne želim ja nikome tu dijeliti lekcije. Očito je zadnjih 10 godina u nekim trenucima bilo moguće uloviti Ratka Mladića. Na kraju svaki zločinac dolija, pa je dolijao i on. Imaće priliku za razliku od žrtava na sudu dokazivati je li nedužan ili je kriv, sud će odlučiti. A što se tiče Srbije, najiskrenije, dakle želim da Srbija, kad to bude moguće, postane članica Europske unije. To svakako neće biti u vrijeme kada i Hrvatska. Te spekulacije su naprosto neozbiljne i to slušamo zadnjih dana. Ali nama je u interesu, ovo nije floskula. Dakle, ovo ne govorim zato što bi to netko želio čuti u međunarodnoj zajednici. Hrvatskoj treba stabilan prostor u kojem može svojim znanjem, svojom ekonomijom, svojom stručnošću i energijom naprosto biti uspješna. Dio tog prostora je svakako Srbija i to važan dio. I mi njima. Gospodine Milanoviću, hvala vam na gostovanju. Hvala.